Jeste li ikada pomislili da ste upravo sada, baš u ovom trenutku svog života, nalazite upravo tamo gdje biste trebali i biti? Vjerovatnost da je tako vrlo je mala, baš suprotno. Zasigurno puno više energije i vremena trošite na razmišljanje o tome kako je neko drugo vrijeme bilo bolje ili kako bi sve u vašem životu bilo dobro samo da Razlozi zašto odgađamo sreću ili jednostavno zaboravimo uživati baš u ovom trenutku, možda će vam se jednog dana činiti banalnim. Unatoč tome, često svi padamo u zamku razmišljanja poput Samo da upišem fakultet, samo da dobijem to drugo očekivano premaknuće, samo da imam veću platu, samo da smršam, samo da pronađem ljubav, samo da imam novi auto, stan i tako dalje. I tako u nedogled čekamo svoju sreću jer uvijek postoji neki razlog zašto naša sreća nije potpuna. Dani prolazi u razmišljanju o stvarima koje nemamo ili one koje nam ne idu od ruke, kao i stvarima koje želimo promijeniti u našem životu, a puno premalo o onima koje su dobre, pozitivne i onima koje su nam baš kako treba trava je uvijek zelenija na drugoj strani. Pazi šta želiš, poznata je izreka koja na najjednostavniji mogući način kaže, iako nam se ponekad želje ispune, to ne znači da ćemo tada biti sretni. Zgrabite svoju sreću sada i ne odgađajte je. Sigurno postoje mnoge lijepe i dobre i sretne okolnosti u vašem životu na kojima možete graditi taj osjećaj ispunjenosti i zadovoljstva, samo ih treba spoznati. Kakav god vas problem tišti, kakva god briga i situacija, prihvatite činjenicu da ste upravo tamo gdje trebate biti. Preuzmite odgovornost, zgrabite svoj život i veselite mu se, jer upravo na taj način svi su vaši problemi već unaprijed riješeni. Ako mislite da je sve navedeno, za vas preteško, Imamo vježbu za vas koji jednako dobro funkcionira kod onih više ili manje negativnih osoba, ali koja također pomaže i onima koje inače imaju pozitivan stav. Vježba tri blagoslova ili šta je danas bilo dobro. Ovu vježbu je osmislio Martin Seligman, jedan od začetnika pozitivne psihologije i jedan od najuticajnijih i najcitiranijih psihologa današnjice. Iako se vježbe zahvalnosti provlače kroz mnoge self knjige, ova vježba razlikuje se po jednom, a to je da nakon što zapišete tri dnevna događaja zbog kojih ste zahvalni i sretni, morate i odgovoriti zašto. Naprimjer, hvala što sam uživao na kafi s prijateljima. I odgovor. Zašto? Zato što volim društvo i moje prijatelje. Svatili ste čim odgovorite na još jedno malo pitanje zašto dobivate u stvari još jedan blagoslov. Nastavite tako tri puta, sve zapišite. Biće zabavno pročitati šta ste napisali s odmakom. Osmijeh i dobar osjećaj su zagarantovani. Probajte ovu vježbu ponavljati barem sedam dana i samo gledajte kako vam se život mijenja tekst preuze s portala atma.hr, obrada treća dimenzija .com.